Kognitivni razvoj djeteta izuzetno je važan u periodu od 9. do 18. mjeseca. Tada se mogu uvidjeti neki nedostaci koji se koriguju uz stručna lica kao što su logopedi ili defektolozi. Vesna Savić u svom dugogodišnjem radu sa djecom istraživala je promjene u ponašanju mališana koje i roditelji moraju uočiti. Kako roditelji mogu pratiti pravilan razvoj svog djeteta? Učiti dijete, na primjer, da ubacuje u neku posudu ili izbacuje predmet. Tako što ćete vi demonstrirati, ali, odnosno, pokazati djetetu i da ubacuje jednu po jednu. Važno je da se dijete zadrži što duže na jednom zadatku. Što se dešava danas? Satrpaju djecu igračkama. Svuda su po prostoriji. Pa i ako je dijete hiperaktivno, ono jednu uzme, ostavlja, ide na sljedeću. Nekad sklonite igračke, ostavite na stolu samo jednu igračku i posmatrate da li će vaše dijete da priđe toj igračke. I ako je već prišlo, onda vi to iskoristite i propratite govorom i probajte da se dijete zadrži što duže na zadatku, tako da mu produbimo i pažnju. Znači, pored toga, na primjer, uzmete, vidjet ćete nekad kad uzmemo dva predmeta, pa oni čak i ne znaju da udaraju, pa i tu treba pomoći. Pa u svemu, znači, demonstrirate, objasniti kako dijete da to uradi. Možemo da učimo također dijete šta je i važno je isto i različito. Na primjer, mi stavimo na sto dva predmeta, evo, na primjer, uzmemo olovku ili flašicu ili nešto i sad u ruci držimo taj predmet, drugi olovku koji je isti kao na stolu i kažemo djetetu daj isto. Ne moramo da imenujemo da je to olovka. Dijete treba da uočava, naravno pokazati, dijete prije toga ako ne zna, uzeti olovku, staviti u njegove ručice i spojiti, reći isto. I ako dijete, važno je to sparivanje, znači izdvajanje kaži prsta. Na prvom mjestu uvijek ću pomenuti kontakt pogledom, izdvajanje kaži prsta, to sparivanje. Sve su to preduslovi za početno progovaranje. I naravno vježbice oralne praksije. Znači, to sam zaboravila malo prije da kažem u okviru motorike, koje je mnogo važno, znači da pred ogledalom učite vaše dijete da već vidi svoje govorne organe i da vi pokazujete da dijete usnama napući se, znači pošalje poljubac, da pokaže zubiće, da jezikom, na primjer, radi određene radnje, isplazi jezik, pa jezik pomjera lijevo desno ili konjski kas, pravi bombonu. Na primjer, ili važno je također za bolju pokretljivost govornih organa koji su također preduslov za početno progovaranje. Na koji način poboljšati socioemocionalni razvoj kod djece? Važno je da vidite kakva je njegova igra. Ako je uzeo lutku ili je uzeo plešanog metu ili nešto, da vidite da li to, kako se igra, da li je pokazuje neki vid agresije pa baca ili je dijete, na primjer, mazi, nina, grli. Znači, isto je važno da posmatramo kako se ophodi prema tome i naravno oni to i uče od nas. A ako dijete ima tantrume, danas vrlo često roditelji dolaze kod mene zato što djeca plaču, vrište, bacaju se na pod i ne znaju kako da se snađu. Tu preporučujem zaista da dođu po savjet kod logopeda da bi mogli da dobiju što više savjeta i da to prevaziću na najbezbolniji način. Jer nekad je to ovim putem je to nemoguće sada objasniti. Bolje je to da logoped objasni i da demonstrira i da pokaže i u samoj ordinaciji. Ako treba i roditelj uzme za ruku da pokaže kako i kako da bude bezbolno i za njih i za njihovo dijete. Ja bih u socioemocionalnom također dijelu rekla važno je da se igrate. I u ovim svim vještinama je važna igra. Evo, na primjer, skrivanje. Kad se skrivate, pa ako djeteta bebe gdje se smiju kada vi stavite ruke ovako pa kažete ba ili nešto slično ili na primjer vi se sakrijete negdje pa vas dijete traži pa onda te igre pronalaženja, skrivanja jako su važne jer tako dijete se i smije, razvija emocija, osjećaj za drugog i slično. Da li je među najvažnijim stavkama dječjeg pravilnog razvoja samo briga?
naučite vaše dijete, osamostaljujte vaše dijete da se uz naravno vašu minimalnu pomoć oblači, svlači, skida, izuva i slično. Roditelji danas nekad dođu u ordinaciju, oni to obuku dijete tako što ništa ne proprate govorom. Ili, na primjer, kući oni ih obuku brzo zato što negdje žure. Ja to razumijem, naravno, ali ovim putem je ovo topla jedna preporuka da vi vašoj djeci pokazujete i da sve vrijeme propratite. Evo ja ću vam objasniti, na primjer, kad oblače jaknu. Ako već oblači jaknu, vi ćete pomoći i reći daj ruku, a ne uzeti ruku djetetu i staviti u jaknu. Zašto dijete? Jer ono će pogledati gdje je ruka i propratiti i počet će da razmišlja. Isto također kad se izuva, pogledat će gdje je noga, kako se izuva, osjetit će. Jako su važne i taj dodir je važan, jer će sve da dodirni, počet će da razmišlja. Vi počnete da zakovčate, ali neka dovrši zakovčavanje jakne. Znači, naravno, ono što ne može i sve uz vaš nadzor. Tako da vidite i sami da govor ne možemo izolovano posmatrati i da je ovo sve preduslov za početno progovaranje. Kada se roditelji mogu obratiti logopedu? Voljela bih naglasiti da u resursnoj sobi u Zvorniku već po rođenju djeteta između prvog i trećeg mjeseca mogu da dođu po savjete, obzirom ja da sam ja certifikovani profesionalac iz oblasti ranog rasta i razvoja i upotrebljavam RBS skale, razvojne bihevralne skale od rođenja, znači do 6. godine, i gdje naravno mogu da, to su skale za djecu tipičnog razvoja, i mogu da vidim ako ima odstupanja u razvojnim vještinama o kojima smo pričali. I onda naravno dobiju određene savjete i blagovremeno mogu da se otklone preprekice ukoliko ih ima.